Gospođo Gragačević, evo prvo predstavljanje na Zelenom tjednu u Berlinu 2017. godine. Tvrtka vaša dolazi iz Osijeka, Apimel d.o.o. Možete li nam reći evo, što predstavljate i kako ste se odlučili evo, napokon da kažemo doći na ovaj sajam? Mi smo tvrtka Apimel d.o.o. iz Višnjevca, osnovani smo 1994. Naša primarna proizvodnja je punjenje i pakiranje meda i proizvoda na bazi meda. Odlučili smo se ove godine predstaviti u Berlinu kako bi proširili svoje tržište i na njemačko tržište, gdje smo predonijeli svoje proizvode na bazi meda koji su novi proizvodi, tako da bi probali, kao što su proizvodi premium linija, med sa cimetom, lavandom i jabukom, naše piće Medica, Melchior, te propolis, pčelinja masti i tako dalje. Ovdje u Berlinu ste sa bratom Hrvojem. Možete nam reći što razlikuje vaše proizvode od njemačkih proizvoda? Pa razlikuje se o tome što u Njemačkoj se uglavnom nudi čisti med, a mi imamo proizvode na bazi meda koje ovdje baš i nema u ponudi. Evo, rakija od meda, što je to konkretno? To je rakija, odnosno liker od meda, to je tipično piće za hrvatsko područje, odnosno medica pije se inače u vrijeme Božića, ali pokušavamo ga i proširiti da postane piće koje se pije u svakodnevnoj bazi. Tvrtka Apimel je, kao što smo rekli, prvi put na Zelenom tjednu u Berlinu 2017. godine. Možete nam reći nešto o tvrtki, koliko imate uposlenih u Osijeku i s čime se još bavite? Pa trenutno nas je zaposleni 14, to je inače obiteljska firma koju su osnovali naši roditelji. Pa isključivo se bavimo sa pakiranjem meda, ali imamo također i svoje pčele gdje dio proizvodnje dolazi iz naše vlastite proizvodnje. Tko se brine za proizvodni program? Za proizvodni program se brine naša mama, ona je u biti uglavnom odgovorna za taj dio. Kažu da su svi medovi ljekoviti, no što je posebno u vašim medovima? Pa to se kaže med je hrana bogova, tako se govori, ali pa rekla bi da je posebno, ne bih rekla da prije ovaj specijalni program da je posebno, da je poseban okus medu, tako da se može izdvojiti od ostaloga, da je palo na više razini podignut. Imate i pčelinju mast. Tako je. Pa pčelinja mast je jako izuzetno dobra kod suhe ispucale kože, pokazuje se odlična kod psorijaze, herpesa i liša, evo omekšava i hrani kožu, ona je 100% prirodna, gdje je osnova pčelinji vosak i nema nikakvih dodataka. Med je uvijek bio interesantan produkt, evo konkretno i za Evropsku uniju. Od kada je Hrvatska u Evropskoj uniji, da li se tržište probudilo? Mislim da se najviše med prodaje najviše tijekom turizma, jer turisti dosta kupuju na našoj državi, ali u Hrvatskoj je poznato da se med koristi, ako je dosta slaba potrošnja naspram drugih država, to bi se još moglo povećati. Imate oko 320 kooperanata, da li je to puno, previše? A zavisi kako se uzmete, imate i male i velike, oni koji proizvode po 20 tona meda, oni koji proizvode po 100-200 kila, tako da praktički kako se uzme nije puno, mislim može biti više i manje. U Berlinu ste bili tjedan dana na Zelenom tjednu 2017. Koje su reakcije, ajmo reći u prvom redu, Nijemaca? Pa uglavnom zainteresirani su za proizvode, sviđa im se ova premium linija, sviđa im se pčelinja mast i čak također i pića od meda. Mislim da su prepoznali nešto od hrvatskih proizvoda, čak su nam se javili neki potencijalni kupci, pa vjerujem da ćemo ostvariti neke kontakte. Spominjete već drugi put tu premium liniju, što to znači? Pa to je nešto što je novo na tržištu, kako da vam objasnim, znači med obogaćen sa dodacima, naprimjer sa cimetom, lavandom, s jabukom, to smo imali upite neke izvana pa smo mi probali sami to proizvesti. Znači da je nešto, da je malo više od onoga što sada nudimo. Evo, vi ste mladi ljudi koji radite u ovome uspješnom obrtu, da li se možda i vi spremate put Evrope, Evropske unije? Ne, nikako. Svakako ostaćemo u Hrvatskoj i nadam se još većoj prodaji da će još više zaposleni da će biti.
Vidimo li se sljedeći put ponovno na Zelenom tjednu? Kakvi su vaši dojmovi? Pa dosta su dobri dojmovi, mislim da se vidimo i na godinu. Hvala vam lijepo. Hvala i vama.